Dobrodošli u Pozitivno. U današnjoj emisiji gost nam je psihijatar Darko Marčinko. Razgovarat ćemo o različitim temama, pa idemo jednu po jednu. Vi ste autor 13 knjiga na različite teme, ali zapravo sve iz teme psihijatrije. Idemo najprije nešto reći o poremećaju ličnosti. Što je to i kako ih opisujemo? Hvala na pozivu u vašu emisiju. poremećaj ličnosti su poremećaje koji se odnose na 10 do 15% opće populacije u zapadnoj sociokulturi. Poremećaje ličnosti spadaju među najčešće psihičke poremećaje. Oni su granični poremećaj između lakših psihičkih poremećaja koje zovemo neuroze i težih psihičkih poremećaja koje zovemo psihoze. Da bi netko razvio poremeće ličnosti, on u najvećoj mjeri mora imati probleme na razini ranog rasta i razvoja. Dakle, u tom ranom rastu i razvoju roditelji i značajni drugi dijete tu daju jedan osjećaj sigurnosti. Kod poremeća ličnosti se događaju takozvane krajnosti. U tom ranom razvoju dijete ne može sebe doživjeti kao pozitivno i problemsko, odnosno u cjelini i to dijete i kasnije odrasli ne može sebe do... i druge ljude doživjeti, interakcije s drugim ljudima kao interakcije koje su opterećene ne samo pozitivnim, nego i problemskim dijelovima. Dakle, možemo reći za ljude sa poremećajem ličnosti da su oni na neki način fragmentirani, a da je zapravo razlika čovjeka s poremećajem ličnosti od čovjeka koji nema poremećaja ličnosti da ovi ostali imaju puno bolje adaptacijske sposobnosti i reakcije na stres i na nepovoljne životne okolnosti. Koji su poremećaj ličnosti i kako nastaju? Poremeće ličnosti se dijele na tri skupine. U skupine A nalaze se paranoidni, sizoidni i sizotipni poremeće ličnosti. U skupini B nalaze se histrionski, granični, narcistični i antisocijalni poremeće ličnosti. I u skupini C nalaze se ovisni, obsesivno-kompulzivni i izbjegavajući poremeće ličnosti. U nastanku poremeće ličnosti vrlo je bitno obratiti pozornost na emocije. Pa se takozvane emocije temperamenta, to su znači bijes, ljutnja, privrženost, mogu pronaći u puno jačoj mjeri kod ljudi s poremećajima ličnosti, a emocije karaktera, vezane uz karakter, to su takozvane prosocijalne emocije, empatija, suosjećanje, briga za druge, vrlo često su slabije prisutni kod dijela ljudi s poremećajem ličnosti. Ljudi se u svijetu od Japana do Hrvatske preko Amerike vrlo malo razlikuju po faktorima temperamenta. Ono što nas međusobno razlikuje je karakter, a taj karakter nastaje razvojno epigenetskim mehanizmima interakcije osobe s bitnim osobama iz svoje okoline. Imamo li svi poremećaj ličnosti kad smo ljuti na nekoga recimo ili nešto vičemo, svađamo se i je li to normalno? Ja bih rekao zapravo da pod normalno spadaju povremene naglašene reakcije, emocionalne reakcije. Međutim, svako ima neku crtu ličnosti koja je malo naglašenija. Neko je malo precizniji, neko je možda malo strašljiviji, neko je možda malo više sumnjičav međutim to nužno ne znači da ima poremećaj. Samo kada su te crte trajno prisutne i stvaraju jedan oblik lošije funkcionalnosti, tek tada treba potražiti stručnu liječničku pomoć i tada postoji mogućnost da se preko psihoterapije i drugih metoda liječenja pomogne osobi. Svi danas pričaju o stresu. Što je to stres? Stres je zapravo skupina psiholoških i fizičkih manifestacija u reakciji na nepovoljne vanjske ili čak unutrašnje okolnosti. Govorimo o dvije razine stresa. Jedno je takozvani pozitivni stres, EU stres. On je naš motivator i on se zapravo evolucijski od pamti vijeka štiti od opasnosti. Drugo je negativni stres ili takozvani distres koji nam stvara probleme. Da bi bolje razumjeli stres moramo razumjeti nešto što se zove opći adaptacijski stresni odgovor. U tom općem odgovoru čovjeka na stres evolucijski imamo tri razine odgovora. Jedno je borba ili bijeg, kad se naše tijelo putem hormona i putem psiholoških oblika ponašanja priprema na borbu protiv stresa koja je aktualna prijetnja našem organizmu. Druga razina je razina otpora, kad se naše tijelo već duže vremena bori i kada je u otporu protiv vanjskih nepovoljnih okolnosti. I ova treća razina, o njoj bi rekao da je posebno interesantno gledateljima nešto čuti, to je burnout ili strpljenost. Čovjek evolucijski nije predviđen da stres permanentno i dugotrajno traje. Evolucijski postoji odmor koji nam omogućuje da se odmorimo i kroz taj odmor zapravo borimo protiv svakodnevnog stresa. Kako možemo pobijediti stres? Trebamo li raditi nešto što nas veseli? Vrlo je teško u situaciji akutnog stresa se distancirati od stresa. Naprosto ljudsko tijelo i ljudska psiha nisu u prilici napraviti taj rez i automatski se maknuti. Međutim, ono što možemo napraviti u borbi protiv stresa i jačati našu otpornost, u medicinskoj literaturi koristimo izraz rezilijencija. I tu našu otpornost mi jačamo na tri razine. Jedno je na ovoj razini spoznajnoj, kada kroz spoznajne procese, kognitivne procese, mi gledamo koja je dublja razina tog stresnog događaja koji nas je, recimo, znemirio. Druga razina je emocionalna razina naše otpornosti, kada naprosto radimo na jačanju pozitivnih emocija i samim time ove negativne emocije vezane u stres postaju manje. I treća razina je ponašajna razina, dakle vrlo je bitna komunikacija. Komunikacija unutar obitelji na prvom mjestu, sa prijateljima i sa poslovnim i drugim suradnicima na drugom mjestu i ta komunikacija i refleksija koju dobijamo kroz komunikaciju u velikoj mjeri pomaže u borbi protiv stresa. Imali smo pandemiju COVID-19 kako je korona utjecala na psihičko zdravlje ljudi. Korona je u značajnoj mjeri utjecala na psihičko zdravlje ljudi diljem svijeta. Jedan od vodećih medijskih časopisa je objavio istraživanje koje je provedeno u 204 svjetske zemlje, gdje je ustanovljeno da je tijekom pandemije COVID-a došlo do značajnog porasta anksioznosti i depresije u općoj populaciji diljem cijeloga svijeta. Ono što je posebno nepogodna okolnost vezano za COVID, da se radi u jednom iskustvu koje je došlo relativno naglo i koje je zapravo opteretilo dublje dijelove psihe. Je li razlog tome povećanju psihičkih poremeća je to što se je širio strah ili to što su ljudi bili sami često pa, su, pa im se povećala ta anksioznost? Pa ja mislim zapravo da ovaj drugi dio vašeg pitanja dosta dobro očarava što je zapravo u podlozi porasta psihičkih smetnje. Naime, čovjek je biće koji ima četiri bitne komponente. Ima biološku tjelesnu komponentu, druga bitna komponenta je psihološka komponenta treća komponenta je socijalna dakle čovjek je socijalno biće ali nemojmo zanemariti ovu četvrtu komponentu to je duhovna komponenta komponenta dubljih spoznaja i sada znači kada dolaze takvi stresori kao što je pandemija covida dolazi do uzbrukavanja ovih dubljih razina funkcioniranja ličnosti samim time čim je socijalna ajmo reći dinamika ljudskog funkcioniranja oštećena dakle nismo se mogli družiti nismo mogli fizički se ajmo reći komunicirati kao ranije, pa onda možemo malo i proširiti priču ukoliko je tijekom pandemije COVID-a preminuo neki član naše obitelji. Određeni rituali vezani uz provode i uz određene vjerske i religiozne obrade su isto tako bili limitirani. Na neki način nam je COVID u velikoj mjeri blokirao čitav niz prirodnih procesa. Uz pandemiju smo imali potres kako je to utjecalo na psihičko zdravlje ljudi. Vrlo je interesantno da naše iskustva sa KBC-a Zagreb ukazuju da je potres kod jednog značajnog postotka ljudi bio puno stresniji nego sama situacija pandemije COVID-a. Potres je, za razliku od covid imao još jednu psihološku komponentu, to je komponenta apsolutnog nedostatka kontrole i nemogućnosti predviđanja budućih manifestacija, odnosno nekakvih budućih potresa. Samim time što su ti dublji dijelovi psihe, znači nesvjesno čovjeka bili pogođeni, imali smo u skladu s time i reaktivne simptome. Obično se to manifestiralo kao porast tjeskobe, dakle nezdrave anksioznosti kod ljudi i porast na razini ovog lošeg raspoloženja, to je depresivno raspoloženje. Jesmo li si mogli sami pomoći na neki način? Pa ja mislim zapravo da kroz komunikaciju smo si u velikoj mjeri mogli pomoć. Upravo komunikacija i stvaranje jedne empatijske kulture između ljudi u velikoj mjeri može djelovati smirujuće. Dakle, načela koje koristi moja struka, psihijatrija i psihoterapija se u velikoj mjeri baziraju na načelima smirivanja drugog čovjeka. Smirivanje dolazi kroz komunikaciju sa ljudima kojima vjerujemo. I zato bih želio naglasiti gledateljima koliko je važno da komuniciramo, i koliko je važno da vjerujemo u neke bitne stvari samim time će naš osjećaj zahvalnosti za dobro i naša empatija biti veća a naš osjećaj zadovoljstva izraženiji pojasnite što je to narcisoidni poremećaj narcisoidni ili narcistični poremećaj ličnosti spada u skupinu b poremećaja ličnosti s obzirom da nova istraživanja ukazuju da u zapadnoj sociokulturi postoji određen porast narcističkih obilježja posebno u mlađoj populaciji, dužan sam dati određena pojašnjenja. Informatizacija i tehnologizacija koje smo svjesni zadnjih godina i desetljeća je donijela brojne benefite ljudima u zapadnoj sociokulturi. Međutim, naš intelektualni rast koji je zapravo bio vrlo visok zadnjih desetljeća nije bio praćen našim adaptivnim strategijama. I mi smo imali na neki način određeni ajmo reć, prazninu između intelektualnog rasta i emocionalne pratnje. Unutar te praznine su se upravo smjestili ljudi koji imaju smetnje sa narcisoidnim poremećajem ličnosti. Upravo društvene mreže, koje naravno imaju čitav niz pozitivnih manifestacija, u velikoj mjeri mogu pokazati koliko je život na van bitan. Dakle, čovjek zapadne civilizacije u nekom trenutku, tako istraživanja ukazuju, je promijenio svoje adaptivno pitanje. Prije sto godina, u vrijeme života naših predaka početkom 20. stoljeća adaptivno pitanje čovjeka je bilo kako da pomirim svoje nagone sa socijalnim zabranama danas u 2022. situacija je zapravo kompleksnija danas je adaptivno pitanje čovjeka kako izabrat mladi ljudi se ne mogu odlučiti od mora mogućnosti što da izaberu i onda ulaze u stanje takozvane ambivalencije dakle grupa je prije 100 godina puno bolje štitila čovjeka nego danas grupa je prije 100 godina bila bolje adaptivno rješenje, danas je adaptivno rješenje čovjeka zapadne civilizacije jaki individualizam i kompetitivnost i to je zapravo preduvjet koji je stvorio uvjete za porast takozvanog nezdravog patološkog narcizma u zapadnoj civilizaciji. I onda taj narcis funkcionira između dvije krajnosti. Kada ima osjećaj svemoći, on se dobro osjeća, međutim, vrlo brzo on padne u ovaj drugi osjećaj, a to je osjećaj nemoći. I upravo te oscilacije između osjećaja svemoći, nerealne slike sebe i u drugom trenutku osjećaja nemoći, razočaranja u druge ljude, stvara probleme. Dakle, ljudi s narcisoidnim poremećem ličnosti nemaju realnu sliku sebe, oni imaju fasadu. Ta fasada, na njihovu žalost, nije podržana unutrašnjim stanjem. Najčešće imamo stereotip unutrašnjeg osjećaja krhosti i vanjskih takozvanih svemoćih grandioznih obrana. Generalno, ljude s narcisoidnim poremećajem ličnosti dijelimo u dvije skupine. Jednu su grandiozni narcisi koji su svemoćni, koji imaju jedan e, oblik ponašanja koji uključuje iskorištavanje drugih ljudi, a drugi oblik patološke narcisoidnosti se zove vulnerabilni, znači hiperosjetljivi narcizam. To su ljudi koji se olako uživljavaju u ulogu žrtve, koji smatraju da su oni upravo, upravo i, samo oni žrtve sustava i koji ne mogu prihvatiti nešto što se zove mjera. Mjera je put prema psihičkom skladu i prema mentalnom zdravlju. Današnji moderni čovjek ima i problem smisla života. I kako je to i je li povezano s vjerom? Pa u velikoj mjeri, dakle, ako smo rekli da svakog čovjeka obilježavaju četiri faktora, faktor tijela, psihe, socijalnog položaja i duhovnih spoznaja. U velikoj mjeri i vjernici onda mogu dublje spoznati određene procese i upravo im vjera može omogućiti da se bolje osjećaju. Pri tome je jako bitno da ovi razni subsistemi naše ličnosti budu međusobno povezani i da se na neki način razumije da je upravo sklad između različitih dijelova ličnosti unutar kojih je recimo i duhovna komponenta ili ako hoćete, vi ste konkretno pitali vjera, ako dobro integriramo to u druge dijelove naše ličnosti, tada je velika šansa da će naš život imati veći smisao. Mnogi imaju poremećaj hranjenja, neki su pretili, neki anoreksični. Zašto se to događa? Hrvatska i Malta su na prvom mjestu po indeksu tijelesne mase. To je jedna krajnost, dakle to je pretilost bi bila jedna krajnost. S druge strane, krajnosti su poremeće hranjenja iz kruga anoreksije, gdje zapravo je problem na drugoj razini, upravo jedna minimalna ili dakle tjelesna masa koja je ispod očekivane može stvoriti određene probleme. Dakle ponovo dolazimo i kod poremećaja hranjenja do termina mjera. Ukoliko imamo mjeru u funkciji hranjenja, tada zapravo postoji ipak na neki način velika vjerojatnost da ćemo lakše prevladati krize koje uključuju poremeće hranje. Inače, poremeće hranje su vrlo ozbiljni poremeće. Moram reći da anoreksija spada u najsmrtonosnije psihičke poremećaje. Uloga obitelji i funkcija obitelji, nažalost, u velikom dijelu zapadnih zemalja slabi i samim time zbog slabih obiteljskih kohezivnih faktora se bilježi porast poremećaja hranjenja u mlađoj populaciji. Zanima me nešto o procesu žalovanja. Gubitak bliske osobe je uvijek stres. Kako se možemo s time nositi? Prorada gubitaka ulazi u kategoriju žalovanja. Nekakvo normalno ili optimalno žalovanje ima pet faza. Ukoliko je tempo života prebrz ili životne okolnosti nepogodne, tada zapravo ne možemo to žalovanje proraditi na pravi način, pa se zapravo smatra da se onda kasnije radi o računu s kamatama odnosno o prolongiranom ili takozvani patološkom žalovanju. Zato je jako bitno da ljudi shvate da su gubici sastavni dio narativa života i da ti gubici trebaju u našem umu i u našem životu biti prorađeni u jednom vremenskom periodu. Tu ne možemo ubrzati, ne možemo ubrzavati, smatra se nakon gubitka bliske osobe, mi nemamo standard koliko treba trajati žalovanje, ali smatra se zapravo nekakvih šest mjeseci do godinu dana je nekakav optimalni rok prosječne epizode žalovanja. Taj period mi zapravo ne možemo ubrzati. Ono što loše radimo na razini zapadne civilizacije upravo brz tempo života ukazuje da niti na intelektualnoj razini ne možemo proraditi određene gubitke, a kamoli na emocionalnoj razini. Dakle moramo si dati vremena da proradimo gubitke koji su sastavni dio života. Recite mi nešto o sramu i krivnji u zapadnoj kulturi. Zapadna sociokultura ima dvije velike takozvane master emocije. Jedno je sram, drugo je krivnja. U eri kada zapadna sociokultura bilježi porast takozvanih narcističkih modela ponašanja, kada sva novija istraživanja ukazuju da su studenti u evropskim zemljama sve bliži takozvanim celebrity ličnostima koje pokazuju visoku razinu narcisoidnosti, Znači, kada narcisoidnost raste u zapadnoj kulturi, tada raste i jedna emocija koje često nismo svjesni, to je emocija srama. Emocija koja se vezuje uz narcisoidnost je upravo emocija srama, dati ću sada objašnjenje. Sram je, dakle, emocija koja može biti prisutna u vidljivoj formi, ali može biti prisutna i u takozvanoj nevidljivoj, prikrivenoj formi. Upravo taj prikriveni sram je vezan uz osobe koje kažu da nemaju srama, pa upravo osobe koje kažu ja sam besramna, osoba su osobe koje imaju jak i internalizirani, dakle duboko ukorijenjeni sram. Taj sram je vrlo opasna emocija. Dakle vrlo često kada osoba doživi jaki ili apsolutni sram, razmišlja o tome kako da sebe kazni, kako na neki način da smanji tu patnju ili nažalost kako da iskali to putem agresije na druge osobe. Zato je jako bitno da razvijamo jednu empatijsku civilizaciju, razumijevanje, da smanjimo posramljivanje ljudi, jer upravo je sram jedna od najdestruktivnijih emocija u ljudskoj povijesti. Sram ide na cijelu ličnost, krivnja ide na dio ponašanja. Sram je vezan više uz narcizam, krivnja, krivnja je vezana više uz neurozu. Dakle, krivnja je zapravo blaža emocija od emocije srama. Bavite se traumama, pripremate knjigu o transgeneracijskim traumama, što je to, objasnite? Moj tim sa KBCA Zagreb, u suradnju sa kolegama iz jednozemstva i iz Hrvatske, planira za Svibanj 2023. stručni skupi knjigu koji se zovu Transgeneracijska trauma. Transgeneracijska trauma znači da se određena događanja naših predaka, naših pradjedova, prabaka, djedova i baka, naših roditelja prenose i na nas. Samim time da smo mi Hrvati dosta opterećeni događanjima ne samo iz ovog aktualnog rata nego iz Drugog svjetskog rata govori o tome da nismo uspjeli proraditi te situacije i da su one dosta duboko u dijelu naše populacije. Zato ćemo na tom stručnom skupu i u toj knjizi dati stručna objašnjenja uz konkretne primjene i rezultate nekih naših inozemnih istraživanja. Primjerice jedno od većih istraživanja ukazuje da roditelji koji imaju PTSP i imaju poremećene stres hormone prenose zapravo na svoju djecu koja nemaju PTSP poremećaj na razini stresnih hormona i onda ta djeca zbog poremeća stresnih hormona isto tako imaju pojačan rizik razvoja nekih drugih psihičkih poremeća. Pojednostavljeno rečeno, ako se uspijemo malo pročistiti od određenih stresova koji su nam ostavili naši preci, tada će naš kvantum energije u sadašnjosti biti bolji i mi ćemo se moći bolje koncentrirati na aktualni životne situacije. Jel? Dakle, smisao istraživanja transgeneracijske traume je bolje prepoznavanje tih fenomena, ali naravno i pomoć svima nama da se bolje nosimo sa ostavštinama iz naše prošlosti i to je nešto što je sasvim sigurno moguće i u Hrvatskoj. Imamo hrvatske branitelje koji su često ljuti. Nekada mi se čini da je to zbog toga što svi ostali ne vrednuju tu njihovu borbu i njihovu žrtvu. Kako to riješiti? Pa ja bih rekao zapravo da moramo biti posebno senzibilni prema populaciji hrvatskih branitelja. Vi ste spomenuli sindrom ogočenosti. Zato je jako bitno da ljudi shvate da je žrtva koju je hrvatski branitelj podnio bila velika, i da zato danas puno godina nakon završetka rata mi imamo ljude koji u svojoj duši i u svom tijelu nose patnju koja je vezana bila u sudjelovanje u ratu. Upravo pokazivanje empatije, suosjećanja i poštovanja prema tim ljudima omogućuje zapravo da ti ljudi lakše prevladaju te stresove koje puno godina nakon rata nose u sebi u formi različitih psiholoških i drugih smetnje. Pojavljuje se i pitanje oprosta, neki kažu, pa ja bih oprostio kada bi mi neko zatražio oprost od mene. Sa psihonalitičke točke gledišta, da bi se došlo do faze oprosta, kao i u procesima žalovanja, moramo proći neke ranije faze. Prema tome, jedno je verbalno govoriti o oprostu, a drugo je doživjeti oprost. Da bi se doživjelo i proživjelo oprost, mora se proći kroz dugi proces psihološkog čišćenja koji ima razne faze te kada prođemo kroz te procese, ti procesi traju godinama, mi možemo govoriti o oprostu. Tu negdje imamo dosta dobre modele određenih psihijatara koji su zapravo uspjeli pozitivnim primjerima i edukacijom populacije objasniti ljudima što je bitno u tim procesima. Zato je naša želja staviti u fokus transgeneracijsku traumu, ne bi li ljudi bolje razumjeli fenomene oprosta. Smatram kako treba oprostiti zbog sebe i zbog svog unutarnjeg mira, bez obzira je li netko zatražio oprost od nas. Evo, što mislite o tome? Tako je, lijepo ste to rekli. Dakle, u konačnici cijele priče, na kraju oprosta osoba koja oprašta se op oslobađa jednog velikog tereta koje je nosila na duši. Zato vrijedi raditi na ovim procesima i na pitanjima oprosta, jer upravo pitanje oprosta govori o tome da li u našem mentalnom aparatu postoje prostori gdje možemo za određene nepravde koje smo doživjeli mi ili naši bližnji staviti određene okvire i gdje na neki način možemo ljudima koji ostaju iza nas ostaviti okvire za bolju budućnost. Dakle, sasvim sigurno oprost je nešto što donosi jedan oblik smirenja, međutim, moram našim gledateljima reći nije to jednostavno, i puno je preduvjeta bitno da bi se proces oprosta proveo na pravi način. Čini mi se ovo sve što smo sada pričali, neki ljudi koji su doživjeli neki stres ili traumu u nekoj manjoj mjeri, oni o tome jako glasno pričaju, a neki koji su imali jako veliki stres i jako veliku traumu, oni kao da o tome šute. Treba li pričati? Sasvim sigurno je bitno kako pričamo o traumi pod jedan, pod dva nema dva ista čovjeka, svaki čovjek ima svoje prilagodbene i adaptacijske potencijale na stresove i na traume. Zato je jako bitno da mediji i stručnjaci govore o ovim temama i da ljude educiraju zato što ispravno postavljanje komunikacije vezane uz stres i traumi, ako stavimo u fokus na pravi način faktore stresa i traume, to nam može omogućiti da bolje razumijemo te procese. Samim time što bolje razumemo te procese otvorit ćemo prostor i za ove pozitivne procese čišćenja od ovih nepogodnih događaja kao što su veliki stresori i traume koji su ljudi proživjeli. Je li kava s prijateljicama i pivo s dečkima također način rješavanja stresa? druženje sa bliskim osobama u velikoj mjeri može pomoći da se bolje osjećamo. Samim time što se bolje osjećamo, razina ovog negativnog stresa se smanjuje. Može li se liječiti naciju? Čini mi se da se nekada Hrvati ponašaju kao mala djeca, a nekada bi se potukli sa svima. Da, pa evo, ovako vi ste e, lijepo naveli malo preko konkretnih primjera, ono što je bitno, trebamo raditi na jačanju naše empatijske civilizacije trebamo jačati na prepoznavanju pozitivnih vrijednosti. Vrlo često u medijima, posebno na društvenim mrežama i u komentarima vidimo seriju negativnih primjera takozvanih hejtera, jel? Međutim, ti ljudi moraju znati, ostavljajući takve negativne i ružne komentare, oni zapravo govore o sebi. Mi kada govorimo o drugome, mi zapravo govorimo o sebi, jel tako? Prema tome ono što možemo napraviti, kako možemo pomoći naciji da osvijestimo malo ove pozitivne dijelove funkcioniranja i da zapravo ako imamo neku problemsku situaciju, naravno da je dobro da govorimo i o problemskoj situaciji, ali nemojmo negirati pozitivne potencijale kod ljudi i pozitivne potencijale kod naše zemlje. Jel? Samo integracija problemskog dijela sa pozitivnim dijelom daje cjelovitu sliku. Koliko neke javne poruke utječu na stanje u društvu? pa ako su te poruke umirujuće pridonosili to nekom općem miru u društvu? Pa ja mislim da je jako bitno ovo što ste rekli. Ljudi koji vode hijerarhije bi trebali svojim primjerom pokazati jedan stupanj empatije upravo u razgovarajući jedni o drugima. Ako ljudi koji vode sustav pokazuju empatiju i razumijevanje jedni prema drugima, onda zapravo ljudi koji su s druge strane, znači populacija koja je njih izabrala i koja ih sluša, može imati jedan bolji osjećaj sigurnosti kao u obitelji. Ukoliko roditelji svojim primjerom pokazuju pozitivne primjere, tada i djeca imaju okvir za jedan ajmo reći optimalni razvoj. Ukoliko roditelji sa svojim primjerima ne pokazuju dobre poruke, onda djeca nemaju primjere. Prema tome, ja bih rekao da javne ličnosti u velikoj mjeri mogu pomaknuti stvar u boljem smjeru upravo preko boljih poruka koje šalju kao pojedinci treba li se nekada posvađati ili je bolje šutjeti unatoč tome što u narodu postoji poslovica šutnja je zlato nekada je to točno nekada to nije točno autentična svađa je puno iskrenija i istinitija nego recimo šutnja koja je opterećena sa određenim negativnim emocijama prema tome svađati se treba ali je bitno da iz tih svađa izađu određeni zaključci koji nam mogu pomoć da bolje razumijemo sebe i svoje bližnje kažu kako su blagdani depresivni, pa netko tko živi sam, kažu, bude u jako velikoj depresiji, no čini mi se da je također stres i kad vam dolaze gosti ili kad morate ići u goste. Preko blagdana se obično intenziviraju ti međuljudski odnosi posebno na razini članova uže i šire obitelji, prijatelja i tako dalje. I upravo ti međuljudski odnosi su nešto što nas može dići o raspoložiti ili možda one raspoložiti. Zato je jako bitno da u blagdansko vrijeme budemo pozitivni, pokušamo naći nešto pozitivno kod ljudi koji su u našem okruženju. Šaljući poruku pozitive prema tim ljudima, puno je veća šansa da će nam se ta pozitivna poruka i vratiti. Prema tome, jako je bitno, opet se vraćam, graditi jedan osjećaj zahvalnosti u nama samima, osjećaj empatije su osjećanja prema bliskim osobama, ja bih rekao još jednu bitnu stvar, vratiti se zakonima prirode i na taj način mi možemo biti sretnije društvo i nacija, a to ovi blagdani mogu isto tako dokazati. Ne mislim na neku bolesnu opsesiju ali koliko je važno pozitivno razmišljanje za svakodnevni život. Pa gledajte narativ života je zapravo prilično grbav jel u tom životu koji je vrlo kompleksan, gdje odrođenja pa do kraja života postoji polarizacija psihe svakog čovjeka, Suko pozitivnih, nagonskih i emocionalnih elemenata, ono što u psihoanalizi zovemo libido, i negativnih elemenata, ono što u psihoanalizi zovemo agresija, je prisutno kod svakog čovjeka. Zdravije ličnosti lakše rješavaju te polarizacije i one ipak na neki način imaju dominantno ove pozitivne dijelove ličnosti. Kod ljudi koji imaju ozbiljnije smetnje, koji se teže adaptiraju na život, nažalost, dominiraju ove agresivne komponente ličnosti. Zato je jako bitno da idemo razumijevanjem prema svim ljudima i ja sam siguran kao psihijatar da svi možemo biti bolji ljudi. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama puno na pozivu i isto tako veliki pozdrav vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Poštovani gledatelji, ovo je bilo posebno izdanje emisije. Razgovarali smo sa psihijatrom Darkom Marčinkom, a vi dalje budite uz nas. Potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRT-. -i. Pišite nam na adresu pozitivno.hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.